Građani i udruge obilježili dan sjećanja na Vukovar. Zaprešički navijači iz Italije se vratili pokradeni. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Danas se sjećamo Vukovara, simbola hrvatske slobode. Članovi udruga proizašlih iz Domovinskog rata i građani Zaprešića jučer navečer odali su počast svim žrtvama Domovinskog rata. Svijeće za Vukovar zapaljene su u centru grada. U većini hrvatskih gradova svijeće za opkoljeni grad i žrtve Domovinskog rata zapaljene su još jučer. Članovi zaprešičkih udruga proizašlih iz Domovinskog rata prisjetili su se stradanja grada na Dunavu, kao i svih palih branitelja i njihovih obitelji. Uz našu glavnu ulicu, točnije od spomenika poginulih branitelja, pa do crkve Ivana Krstitelja, građani su zapalili svijeće, a u sam spomenik ispisano ime hrvatskog simbola slobode. Mi naprosto moramo to. Danas se taka situacija događa da moramo i mi dokazati da nam je stalo do svih žrtava Domovinskog rata. I civilnih, i Vukovara, i Škabrnje, Siska, Petrinje i svih poginuli i umrli za domovinu Hrvatsku. U agresiji na Vukovar ubijeno je i poginulo oko 3.500 branitelja i civila. Obrana grada slomljena je 18. studenog 1991. kada su u Vukovar ušli pripadnici JNA i srpskih paravojnih snaga. Tužnih događaja prisjetili su se hrvatski branitelji i članovi HVIDRA-e Zaprešić, koji će kao i svake godine posjetiti Vukovar. I za mene znači puno što se tiče sutrašnjeg dana, 18. znači to je pad Vukovara. Na taj dan moramo se svi prisjećati jer previše je žrtava bilo, slobodno mogu reći, više civilnih nego vojnih žrtava i za to treba im sutra odati počast. A mi smo to pokazali danas kao grad Zaprešić sa svojim građanima. Vukovar je bio, nažalost, evo, bio je prvi na udaru i morao je tako teško proći. Na temelju toga sigurno da zaslužuju puno više pijeteta, puno više, jer su bili pravi heroji, istinski heroji. Sjećanju na grad heroja pridružio se najveći broj građana do sada. To ime će uvijek u stvari značiti koliko su se oni namučili ili propatili i oni koji su ostali. Jer sjećanja su sigurno vrlo teška. Bez obzira što nemam nikoga tamo, ali osjećamo zajedništvo s tim ljudima. Jer baš smo tada bili jedno. Najbliži smo si bili, bez obzira na sve. U Vukovaru će dan sjećanja biti obilježen komemoracijom u dvorištu Vukovarske bolnice, nakon čega slijedi kolona sjećanja prema memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata. A palila je i nekolicina hrvatskih navijača, ali ne svijeće, već baklje. Solidna igra vatrenih tako je pala u drugi plan, no divljenje se nastavilo i nakon utakmice. Među oštećenim navijačima bilo je i onih iz Zaprešića. Baklje koje su letjele po igralištu u Milanu bačene su sa hrvatske strane tribina, a neki mediji spominju i pojavu fašističkih obilježja na utakmici. Spomenuti repertoar nije način na koji navijaju Danijel Igrić i njegovi prijatelji, koji su vjerni navijači hrvatske reprezentacije i bili su na brojnim gostovanjima. U Italiji su navijali iznad grupe navijača koji su zaslužni za prekid utakmice. Ja mogu reći da se ja ne slažem sa tim načinom rješavanja određenih problema, ali da stojim i podupirem navijače, stojim, ali ne na taj način. No šteta je učinjena i nakon utakmice, pa se i Danielova ekipa našla među pokradenim navijačima. Razbijeno im je bočno staklo i ukradene dvije jakne iz auta, no u cijeloj priči zadržali su pozitivan stav. Ovo nam je jedno od rijetkih negativnih iskustva koje imamo sa gostovanja reprezentacije. Stvarno, evo, ne znam da li bi mogao i jedan još slučaj takav izdvojiti da nam se negdje nešto desilo. Uvijek smo oprezni, uvijek pazimo i zapravo nam se nikad zbog toga ništa ne dogodi. A evo, sad tijek jedan trenutak nesmotren, nepažnji. Mislim, to se može desiti u Zagrebu, budimo realni. Da ostavite novčanik i da vam to neko vidi, pa ko vam ne bi pokušao, kako se zove, ukrast novčanik ili torbicu ili bilo šta što ste ostavili u autu. Izuzev navijačkih izgreda, atmosferu na ovoj utakmici opisuje kao jednu od najboljih do sada. Navijači su i prije utakmice zauzeli Milanski trg, gdje ih je oko 2000 složno pjevalo i iščekivalo dvoboj, a policiji nisu predstavljali opasnost. Na mirnoj strani navijenja našao se i gradonačelnik Turk. Jasno da time ne
umanjuje se, nažalost, loša slika koja je Hrvatska stekla u svijetu. To je poruka da u takvim situacijama trebaju organi reda raditi se posao i za neprimjereno ponašanje kazniti onako kako je to danas u demokratskoj Europi. A upravo talijanski organi reda zadržat će 16 hrvatskih navijača u pritvoru, sve do srijede kada će biti privedeni pred istražnog suca. Policija bilježi ne baš tako običnu provalu, onu u Zaprešićki dom zdravlja. Poslušajte izvješće. Jučerašnjeg dana od strane nepoznatog počinitelja izvršena je provala u dom zdravlja u Zaprešiću. Na mjestu događaja obavljen je očevid, a slijedi zapisnik. Nadalje u mjestu Jablanovec od strane policijskih službenika mobilne jedinice prometne policije zaustavljen je osobni automobil, nakon čega su dvije punoljetne muške osobe privedene, te je nad istima provedeno kriminalističko istraživanje na okolnosti počinjenja prekršaja iz članka 3 Zakona o suzbijanju zlouporabe od opojnih droga. Dogodile su se i dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom. Prva se dogodila u Zaprešiću gdje je došlo do udara nepoznatog vozila kojim je upravljao nepoznati vozač u parkirani osobni automobil. Ozlijeđenih osoba nije bilo, a na mjestu događaja obavljen je očevid. Druga prometna nesreća dogodila se u Svetom križu gdje je nepoznato vozilo oštetilo dvorišnu ogradu. Na mjestu događaja obavljen je očevid. Nadalje u Zaprešiću došlo je do vršenja prekršaja iz članka 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. To bi bilo sve od događaja vezano za proteklo 24 sata na posebnom području policijske postaje Zaprešić. Mjesecu Hrvatske knjige pridružuje se Zrinka Pavlić. Što vam spisateljica i TV kritičarka ima za reći, provjerite sutra od 19 sati u Gradskoj knjižnici. Slijede i ostale najave. Kod Kupljenovoj pojatno te tamburaški sastav Gaj u petak će obilježiti blagdan Svete Cecilije. Koncert počinje u 19 sati u društvenom domu Pojatno, a ulaz je besplatan. Ljubitelji folklora doći će na svoje 22. studenog. Veliki susret kulturno-umjetničkih društava organizira Kut Pušća, a koncert počinje u 18 sati. S najavama završavamo današnje vijesti. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav do sutra.